Dreamweaver. Vrtlarica Nina. Bio jednom neki stari tužni djed. Imao je skromnu kuću i pred njom veliki vrt, ali u njemu nije raslo ništa do korova. Nekoć davno, dok je njegova žena bila živa, taj je vrt bio bujan, prepun krasnog cvijeća, voća i povrća. Ljudi su govorili da je to najljepši vrt u njihovom kraju. Nedostajao mu je taj vrt, a najviše od svega nedostajala mu je njegova žena, bez koje ništa više nije bilo isto. Teško se nosio s tim golemim gubitkom i svakim je danom bivao sve tužniji. Sad, kad je njen divni vrt bio posve obrastao korovom, a djed, koji je cijeli svoj život proveo radeći kao mornar na morima i oceanima, malo je znao o vrtovima. Uvijek se divio svojoj ženi kako se ona dobro razumije u to i vjerovao je kako ona ne bi željela da njen dragi vrt propada, ali nije znao što učiniti i kako da ga preobrazi da opet bude lijep. Izašao bi iz svoje kuće svakog dana i tužno sjedio na klupici pred kućom. Nekako se, makar i malo, čudno, nadajući da će se vrt sam preobraziti i da će zaprimiti prijašnji izgled. S nostalgijom se prisjećao kako je ljupko nekoć izgledao. Sad mu je to bila tužna uspomena na bolje dane s voljenom suprugom koje je bilo teško nositi na duši. Jednoga dana, u posjet svojem žalosnom djedu, došla je njegova unučica Nina. Nina je bila vrlo draga, dobra i razumna djevojčica. Bila je i znatiželjna, pa je zato znala i naučila svašta o svemu. Druželjubiva i prijateljski raspoložena prema svima, a bila je i mudra, čuvala se neznanaca i opasnosti. I voljela je svoje roditelje, koji su lijepo brinuli o njoj. Prilikom posjete djedu, Nina je uvidjela da je vrlo tužan i da ga tišti golemi teret. Dragi djede, zašto tako samo tužno sjediš na toj klupici? Upitala ga je. O milo moje dijete, žalostan sam kad vidim vrt tvoje bake tako zarastao u korov. Ona ga je tako voljela, a ja bih da opet bude lijep. Samo ja sam stari morski vuk, cijeli sam život proveo na brodovima i slabo znam o stvarima koje rastu. Tako mi je žao. A jesi li pokušao nešto učiniti da se vrt obnovi? Zanimalo je Ninu. Dobre sam još snage, imam puno volje, ali ne znam što bih trebalo, pa zato svaki dan sjedim na ovoj klupi i tugujem nad sudbinom ovog nekoć divnog vrta. Nina ga sućutno pogleda. Ne može tako, dobri djede. Od sjedenja i tugovanja nema ništa. Da bi ovaj vrt opet postao lijep, treba nešto napraviti po tom pitanju. Ali ne brini, ja ću ti pomoći u tom poslu. Ali što bismo mogli uraditi? Sad je već sve zaraslo, turobno se pitao djed. Treba prvo počupati ovaj korov. Ne može se ništa dok je tako zarastao. Ako uložimo trud, vrijeme i volju, rezultati će se sami pokazati. Djed se na to osmijehne. Bio je to njegov prvi osmijeh u dugo vremena. Sviđa mi se to što si rekla, a i čini mi se da se bolje razumiješ u ove vrtove nego ja. Hoćeš li mi zaista pomoći? Naravno, smjesta odvrati Nina i široko se nasmiješi.
Treba će nam rukavice i alat i još neke stvari, počela je nabrajati Nina, a djed se s mjesta sjetio. O, pa ja imam to sve u garaži. Tvoja baka je uvijek pazila da drži svoj vrtlarski alat urednim i na svom mjestu. Mislim da sam čak vidio i neke manje rukavice koje bi ti pasale. Nina se tome obraduje i oboje su zajedno pošli vidjeti kakvog sve alata ima i što mogu najbolje koristiti. Nina je koristila manje grablje da pokupi staro lišće, dok je djed velikim škarama podrezivao živicu. A kasnije su zajedno čupali i kopali korov s gredica gdje je nekoć raslo povrće. Bio je to vrlo zahtjevan posao u kojem je prošlo cijelo jutro, a kad je sunce, kao što to svakog dana čini, zagrijalo vrh neba i ugrijalo ih svojim popodnevnim zrakama, oni osjete da su vrlo, vrlo gladni. Nije to bilo ništa čudno, jer se od velikog posla uvijek moglo lako ogladnjeti. Skupa su ručali, a ručak nakon ovako ozbiljnog rada bio je zaista nešto posebno. Svaki zalog je bio slasniji i nekako ukusniji nego inače. Nakon ručka valjalo je malo počinuti, jer je djed govorio da ni jedan posao ne treba raditi na prepun želudac. Kasnije su išli pogledati svoj napredak. Djed je izgledao vrlo zadovoljno i više nimalo tužno. Kako samo ljepše vrt izgleda kad smo ga oslobodili od ovog korova, rekao je. A potom su se oboje nasmijali kad su vidjeli jednog bijelog zeku kako silom pokušava izvući neku staru mrkvu iz zemlje, ali zemlja je bila pretvrda. Voćke sad dobro izgledaju nakon što su oslobođene onog puzavca. Sigurna sam da će ponovno roditi i živicu je ovako lijepo podšišano krasno vidjeti. Ali trebali bismo malo namočiti tlo i izvaditi to staro povrće iz gredica, pa zasijati novo. Svakako treba posaditi i cvijeća. Pčele jako vole cvijeće, a one su izuzetno bitne u vrtu, razmišljala je Nina na glas. Hvala ti, najljepša unučice moja. Da me nisi posjetila, nikad ne bih mogao sve ovo sam uraditi, već bi i dalje ostao sjediti na svojoj klupici i tugovati. Sad se osjećam tako sretno i već ima puno toga u glavi što bih mogao dobroga uraditi u vrtu. I drugi put, odvrati Nina veselo. Nina je kasnije te noći zaspala u tren oka. Sanjala je lijepe snove, kakve samo dobra i draga djeca imaju. Bilo je posebno ugodno zaspati nakon što si cijeli dan radio nešto važno i pomagao nekome. Kad je opet posjetila svojeg djeda, nakon nekog vremena, Nina je bila oduševljena onime što je vidjela. Vrt koji su zasadili bujao je, a cvijeće i povrće već je lijepo poraslo i divno mirisalo. Marljive pčelice zujale su okolo skupljajući pelud, a ptičice su cvrkutale na granama, praveći si gnijezda u novim kućicama koje im je djed izradio. Dobro ih je opskrbljivao sjemenkicama, pa nisu imale potrebu praviti štetu u vrtu. Kao i onaj mali bijeli zeko koji je redovito dobivao povrće od djeda i već je postao stalan gost. Čak su se i patkice kupale u očišćenom jezeru, a za zahvalu su lovile puževe po vrtu, tako da ne naštete povrću. Najviše se Nina obradovala tome što njen djed više ne sjedi tužan na staroj klupici ispred kuće, već ga je našla u vrtu kako uređuje gredice i brine o mladim biljkama. Bio je jako sretan kad je vidio svoju unuku i s mjesta se pohvalio. Našao sam neke bakine knjige o vrtlarenju na tavanu. Što ih više čitam, to sam više naučio o tome. Sad mi puno bolje ide. Baka bi bila ponosna na tebe, djede, Nina će razdragano. Baka bi bila jako ponosna. Djedovo se lice
ozari od sreće. Kraj.